Ako smo spremni, evo ja bih počela. Hvala što ste došli na konferenciju za medije Radničke fronte, na kojoj ćemo najaviti ono što je tema Radničke fronte, pa već od samih početaka ovog problema, a to je rješavanje problema stranih radnika. Naime, rješenja koja se, pod navodnicima rješenja koja se pojavljuju u javnosti od desnice i od liberala su krajnje neadekvatna, dok desnica huška na migrante, huška na strane radnike i daje jedan ksenofoban odgovor na ovu situaciju. Liberali također namjerno i manipulativno tu cijelu situaciju prikazuju kao normalnu, dakle uvoz ogromnog broja stranih radnika, pri čemu je vlada ta koja balansira između jednog i drugog odgovora i osigurava u tom robovlasničke radne uvjete. Ova vlada je danas u 21. stoljeću u Europi odgovorna za robovlasničke radne uvjete. Mi smo jedina stranka u Hrvatskoj koja se ovim problemom bavi nepristrano i ono što je najvažnije iz perspektive zaštite radničkih prava. Da bismo zaštitili radnička prava, mi moramo, i to je ono što smo odlučili napraviti danas, vratiti kvote uz niz političkih programskih rješenja koje smo jučer objavili na vlastitim stranicama, stranicama Radničke fronte, gdje će biti cijeli program posvećen rješenju ovog pitanja. Ono što je najvažnije, na što želimo staviti naglasak, je potreba da se vrate kvote u Zakon o strancima. Kvote kojima vlada opravdava uvoz strane radne snage. Kvote su ukinute 2021. godine, od tada do danas se svake godine udvostručavao broj izdanih radnih dozvola, od znači negdje 50.000 21. pa preko 100.000 22. došli smo do preko 160.000 izdanih radnih dozvola 2023. godine. To neće stati i to dokazuje dvije stvari. Jedna je da nije riječ o onome što vlada uporno ponavlja, a to je nedostatak radnika, već je riječ o tome da se namjerno snižava cijena radne snage i pogoduje poslodavcima. Jer svake godine u segmentima u kojima ne možemo reći da postoji deficit radnika, ni na koji način se povećava broj stranih radnika, ako je znači taj deficit negdje i prisutan recimo u segmentu graditeljstva i turizma, i to je pitanje da li postoji deficit ili su naši radnici iselili jer nisu mogli za tu cijenu rada, radne snage živjeti u Hrvatskoj, onda je sigurno da recimo u segmentu dostavljačkom, odnosno vožnje, to nije slučaj i dostavljači su zato i organizirali 4 prosvjeda, dostavljači Volta, Bolta i Glova, da upozore da se zbiva opasna situacija u kojoj se njima, znači u tom potpuno liberaliziranom, znači radnom prostoru dodjele, automatizirane dodjele radnih zadataka, oduzima zapravo posao i dodjeljuje onim agregatorskim firmama koje uglavnom rade sa stranim radnicima. Zašto agregatorske firme dovode strane radnike pa praktički u robovlasničke radne uvjete, ali i životne uvjete? Pa zato što snižavaju tako cijenu radne snage. I na tome neki danas, znači djeca HSLS-ovaca, djeca HDZ-ovaca, oni koji su otvarali firme 2021. godine znajući da će doći do ovoga, a upravo nas je otac jednog od njih, Žarko Katić, upozoravao da navodno neće doći do ovoga, neće doći do pada cijene radne snage, otvarali su te firme i love u mutnom i tu se zarađuju ogromni novci. Ono što je naše rješenje, znači to nije niti ovaj onaj stvarno najbjedniji populizam huškanja na strane radnike i poticanja nasilja nad stranim radnicima, a nije boga mi niti ovaj kvazi liberalan odgovor da je sasvim u redu da dovodimo u većem broju strani radnike jer nama navodno nedostaje radne snage. Ja ću upozoriti da 17,6% radno sposobnog stanovništva je iselilo iz ove zemlje, da je prosjek Europske unije 3,3%.
Znači u drugim zemljama EU u prosjeku 3,3% radno sposobnih je iseljeno. Dakle, uopće ne stoji onaj kvazi argument Andreja Plenkovića koji kaže da je ono što mi svjedočimo danas ovdje jedna tranzicija koju su prošle i bogate zapadne zemlje i da to zapravo trebamo pozdraviti. Jer je ovo situacija u kojoj se dokazuje da smo mi razvijena europska zemlja i zato dolaze strani radnici, pa tu ga potpuno demantira činjenica o radno sposobnim iseljenim. O tome će nešto više govoriti i Hrvoje. A to je znači činjenica da nigdje u stranim zapadnim bogatim zemljama centra nije došlo do ovakvog iseljavanja. Također odgovorila bi i Branku Bačiću koji me prozvao na Nedjeljom u dva, rekavši da ne zna odakle meni ti podaci, da su strani radnici i uvoz strane radne snage doveli domaće radnike u podređenu poziciju. I opravdavao se time, da, o čemu čisto Hrvoje, o toj manipulaciji statističkoj nešto vrlo konkretno reći, da smo mi zapravo deficitarni sa radnicima, što dokazuje podatak o nezaposlenima. To je brutalna manipulacija o kojoj će nešto više reći Hrvoje, ja neću ulaziti u to. A druga stvar, još moram reći, okrutnija manipulacija koju je izrekao, a to je da bi svaki poslodavac domaći uzio rađe domaćeg radnika. To je apsolutna neistina. Domaći radnici, strani radnici su postavljeni u konkurentsku situaciju ni zbog čeg drugog, nego isključivo zbog cijene radne snage. Poslodavcima se izašlo u susret i omogućilo im se da uvoze roblje, a ne radnike. To nisu radni uvjeti u kojima radnik u 21. stoljeća bi trebao raditi. Zato smo osim kvota predložili i druga poboljšanja ovog odnosa u kojima se nalaze naši poslodavci i strani radnici, a u korist domaće radne snage, zato što poboljšavanje uvjeta stranih radnika dovodi naše radnike u bolju poziciju, jer jedina prednost konkurentska stranih radnika u odnosu na domaće radnike je ta da oni su spremni raditi za manje. Zato smo predložili niz, zapravo imamo cijelu paletu tih političkih i programskih prijedloga koje smo uputili prema vladi još od prošle godine. Znači, jedna od njih je da se uvede pravilnik kako je uveden i za sezonce, da se odredi kvadratura koja je nužna ako poslodavac smješta radnike, da se također izjednače, znači, ti radni uvjeti, da oni ne budu strani radnici u prednosti samo zato što su spremni pristajati na takve eksploatatorske radne uvjete. Također smo sada predložili još neke druge elemente koji bi bili korisni u ovom problemu, a to je da se strane radnike može uvoziti samo u one sektore gdje postoje kolektivni ugovori, jer kolektivni ugovori štite radnike i cijenu radne snage, ali i uvjete rada. Također smo predložili da se državni inspektorat ojača, 22 inspektora u Zagrebu nisu dovoljna da bi uopće govorili o nekom nadzoru načina i uvjeta u kojima radnici rade u Zagrebu, ali i u cijeloj Hrvatskoj. Samo ću vam dati jedan podatak, znači samo prošle godine je udvostručen broj detektiranih ilegalnih radnika, znači radnika bez radne dozvole, a to što se detektiralo je u potpunosti, da se razumijemo, nedovoljno, jer je riječ o jako malom nadzoru, znači samo ta ilustracija 22 inspektora u Zagrebu vam govori dovoljno. A također ono što je gotovo, pa rekla bih, kriminalno i što treba riješiti je da je nemoguće, i to je situacija u kojoj se radnik, ali doslovno, dovodi u situaciju da bude rob svojem poslodavcu, da se radna dozvola vezuje uz boravišnu dozvolu. Znači, kada radnik nije zadovoljio svog poslodavca, on je zapravo osuđen da bude deportiran. To su uvjeti koji uostalom ne postoje niti u drugim europskim zemljama. Uz te sve predloge smo odlučni da je jedino vraćanje kvota, koje su omogućavale da vlada svake godine obrazloži potrebu za uvozom strane radne snage, jedini način na koji se može spriječiti pad cijene radne snage u Hrvatskoj, jer taj navodni, kako oni to kažu, test tržišta rada koji je zamijenio kvote je pro forma korak. On kaže, ne moramo, znači, odrediti kvote svake godine, nego svaki poslodavac može dati na
Zavod za zapošljavanje kakav god ono, prijedlog ugovora o radu, odnosno oglas za posao, i ako mu se ne javi hrvatski radnik na takve robovlasničke radne uvjete, on ima pravo uvesti koliko god želi stranih radnika u onim segmentima u kojima se utvrdila ta deficitarnost, a to je građevina i turizam, uopće se ne mora niti provoditi, poslodavac uopće ne mora niti provoditi taj famozni test tržišta rada. Pravi test tržišta rada je trebao biti upravo vezan za kvote i trebala ga je provoditi hrvatska vlada, koja je trebala napraviti test tržišta rada i utvrditi gdje to stvarno postoji deficit za radnicima i onda utvrditi kvotu. I ta kvota sigurno ne bi bila dupla svake godine. Ali vlada sad ne mora više nikome odgovarati. Znači, jedini način da se spriječi uvoz stranih radnika u ovom broju, jer sprječavanje uvoza stranih radnika znači održavanje dostojanstva radnika. To moramo isto razumjeti. Jer to što strani radnici su spremni u ovim uvjetima robovlasničkim raditi, to je ekvivalent situaciji u kojem imate strike breakere na štrajku. I onda kažete, mi smo uz te strike breakere koji su spremni raditi pod uvjetima pod kojim drugi radnici nisu spremni raditi. Znači, obrana dostojanstva radnika i radnih uvjeta i cijene radne snage, znači obranu i domaćih i stranih radnika. Ali isto tako moramo biti otvoreni reći da se onda uvoz strane radne snage prestaje potreba poslodavaca za uvoz strane radne snage. Jer oni uvoze strane radnike isključivo da bi snizili cijenu rada.